I pozdrav svima ljudi, danas igramo Minecraft, ja sam Vojkan i u današnjem gameplayu ću vam pokazati kako napraviti top koji radi. Idete ovako, radite to. Samo se čekajte časku. Ovdje stavite vodu i vidite do koliko će da ide. Sada uzmete pločnik i to se tu stavi. I sada uradite jedan red gore. Tu. Tu ništa ne stavite. Samo to tu idemo. I to tu do kraja. I sada redstone, ne priđete odavde, nego odavde stavite. Tu. I sad ovdje stavite pojačivače. Ovo stavite tu, ovdje stavimo jedan pojačivač. To i ovdje še. I ja ovdje pojačivač, koliko ih ima, 6, da. Pojačate na zadnji stepen. I sada ne bih rekao da će odande, na primjer, da vam dohvati sve do ovdje, stavite još jedan pojačivač i ovdje sad stavite kako hoćete. To stavimo dugme da bi mogli da pokrenemo i ovdje samo stavimo TNT. Evo samo da radi. Eto. Radi. To se ću zapali i on je otišao čak tamo. Ovdje se ništa nije slušalo. Hvala svima što ste gledali. Možda bude epizoda kako napraviti top sa repetiranjem, da može da se repetira sve to. Hvala na gledanju i pozdrav.